جورج فرنزي. Mnogi ljudi kažu. Mnogi ljudi kažu. Bilo jednom. Kao da žele reći, to su samo priče. Mislite što hoćete, učeno potomstvo, ali mi smo opsjednuti onim što je prošlo. I doista, sveukupno nas nema puno, no zar naciju nužno čine milijuni? Potrebni su samo snaga i odanost što naslijedi smo ih od svojih majki i otaca. Mi smo iz Monaka. Nek svi znaju da glave su nam tvrde poput naše stijene. Duh prošlosti želimo sačuvati. Nećemo ga pustiti, čak i u ovo naše vrijeme. U sutrašnjem svijetu, prijatelji i susjedi, nek uz Božju pomoć ovaj naš stari romanski jezik uzore još dublju brazdu. I nek pjeva orguljama ili lutnjom našu radost ili žalost. Nek očuvamo ljepotu našeg materinjeg jezika, zauvijek božanskog.